činjenice koje kazuju da sad uskoro ide natječaj za upise u vrtiće, pokazat će se kao i prošle godine da je kaos, a on će sada biti i veći, za nekoliko tisuća djece. Druga stvar što nije istaknuto sad u ovoj raspravi i što smo slušali, koliko to korisnika u 9. mjesecu ostaje bez novčane naknade, a radi se preko 2.500 obitelji. Znači preko pola korisnika ostaje bez novčane naknade, postavlja se pitanje koliko tu ima male djece koje će zatrebati vrtić, a roditelji neće moći ići tražiti posao. Što je krajnje nezakonito, ali zapravo i temeljno nepravično. Znači, onemogućavanje stranci koja je stranka postupka da sudjeluje u postupku i da se dovede pred gotov čin da donošenje ovakve odluke bez ikakve mogućnosti očitovanja na bilo kakve navode je nešto što je nedopustivo u demokratskom civiliziranom sustavu. Iz tog razloga nastavit ćemo se boriti da ovakvih nepravda više ne bude. Ja samo moram stručnoj javnosti reći da sam frapiran činjenicom što je koji izgovoren na današnjoj sjednici vijeća, a to je da obrazloženje odluke jednog suda u Republici Hrvatske stječe svojstvo pravomoćnosti, što je jedan pravni nonsens i nedopustivo je da se na ovakvoj razini presuđivanja takve stvari izgovaraju. I iz tog razloga ćemo se obratiti i Ustavnom sudu koji je sljedeća instanca, ali i nećemo se na tom zaustaviti. Ne znam što da vam kažem. Smatram da ova odluka je definitivno naštetila mnogim roditeljima kod mene. Jako puno korisnika imaju i nemaju samo jedno dijete sa poteškoćama, nego više djece sa poteškoćama. U pitanju se dovela situacija, financijska situacija. Osobno sam dizala kredit da bi svom djetetu omogućila privatne terapije s obzirom da sustav ne funkcionira. Rana intervencija se čeka po godinu i pol dana ovdje. Znači, prisiljeni ste na način platiti djetetu privatne terapije da ne čekate, da ne gubite vrijeme i da vaše dijete danas sutra nešto postoje. Osjećaj trenutno razočaranja, tuge, straha, šta ću, kako ću sutra.